Eto, za sada smo s pozdravima gotovi. Ovogodišnji pečat uznakuje 20. godišnjicu potpisivanja Daytonskog mirovnog sporazuma, ali mi se večeras nećemo previše osvrtati na daleku prošlost, nego gledamo u budućnost, i to europsku. Zato je i moto manifestacije Pečat za Europu. A sada pozivamo gospodina Jozu Pavkovića, glavnog urednika Večernjeg lista Bosne i Hercegovine i direktora Večernjakova Pečata, da nam se pridruži na pozornici. Poštovani uzvanici, večeras se prisjećamo protekle godine. Obilježili su je prosvjedi, poplave, izbori. Da, i naše depresije, prijepori, beznađe. A nije bilo sve tako crno. Mnogi uspješni ljudi i događaji svjedoče kako smo žrtve vlastitih stereotipa. Večeras želimo pričati o drugačijoj Bosni i Hercegovini. Tolerantnijoj, uspješnijoj, europskoj. Zato je moto naše manifestacije Pečat za Europu. Na njemu ćemo obilježiti 20 godina od potpisivanja Daytonskog sporazuma, koji je donio nesavršeni mir i komplicirani politički sustav. Ovaj dokument treba nove korice, europske, jer Bosna i Hercegovina ni nakon 20 godina nema originalnog Daytonskog sporazuma. Izgubljen je. Nevjerojatno je kako nema službenog prijevoda tog dokumenta, pa tako ni Ustava Bosne i Hercegovine. Ponosan sam što vas mogu obavijestiti da je tako bilo do večeras. Pronašli smo originalni Daytonski sporazum i dali smo ga ovlaštenoj prevoditeljskoj agenciji Libar na prijevod. Želimo kroz ovaj trenutak i mi biti dio nove povijesti. Obavještavam bosansko-hercegovačku i međunarodnu javnost da danas, 26. ožujka 2015. u ime Večernjeg lista Bosni i Hercegovini darujemo kopiju originala i službeno prevedeni Daytonski sporazum na hrvatski, bosanski i srpski jezik. Bosna i Hercegovina od ovog trenutka prvi put ima službeno preveden Daytonski ustav. Molim Mariju Vujicu, direktoricu Libra, prevodlačke agencije za prijevod dokumenata državnim institucijama, da mi preda službeno ovjerene prijevode na hrvatskom, srpskom i bosanskom jeziku, kako bi ih uručio predsjedatelju predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodinu Mladenu Ivaniću, inače pokrovitelju ovogodišnjeg Večernjakovog pečata, zajedno sa dvojicom drugih članova predsjedništva. Ispunjen je prvi uslov na ćirilici, prema tome u redu je. Gospođo predsjednice Republike Hrvatske, dame i gospodo, prijatno je biti večeras u Mostaru, ne samo zato što je Mostar lijep grad, nego što smo se večeras okupili jednoj, rekao bih, ipak prijatnoj atmosferi. Predstavnici različitih naroda, različitih političkih partija, ponekad protivnici, ali evo večeras u jednom lijepom ambijentu. Pogotovo što je i povod dobar. Povod je afirmacija ljudi koji su nešto napravili za sebe i za druge u protekloj godini. Ljudi koje vrlo često znamo zaboraviti i mislim da ovakve manifestacije omogućavaju da se to promijeni i da posvetimo pažnju tim ljudima koji su to i zaslužili. Predsjedništvo je prihvatilo da bude pokrovitelj Večernjakovog pečata i to sa zadovoljstvom, jer se pokazalo da je ovo manifestacija koja je zadržala dignitet, ima tradiciju i nije se komercijalizovala. I nama je to bilo istinsko zadovoljstvo i zato se nadam da ćete i vi, kao što ćemo i mi,
svi skupa zajedno uživati u ove večeri. Hvala vam još jednom.